La la la. Pisma Mari. Mensur Ćatić. Draga Marija, pišem ti možda samo kako se u duboku šumu ranjeno vraća odraslo lane, misleći da je smrt vučica mlada koju je snijelo poljubiti nekad. Pišem ti jer ne znam kad smo se sreli prvi put i zato nikome nikada ne pričam o tebi. Samo se sjećam. Sjećam se da je nebo bilo tako plavo, prozirno i duboko, da sam golim okom vidio Veneru i bosim nogama krenuo plesati za njom. I onda smo se okretali i okretali i okretali, znam da se sada smiješ, u smjeru posve suprotnom od razuma. Sve dok nisam ugledao tvoje oči i shvatio da si tu, da si se vratila. Pišem ti zato što je padala kiša. Miriše i sada ozom, kao da je nebo opralo zube. Pišem ti jer sada slutim u isto vrijeme i poljubac i smrt. Pišem ti jer se sjećam vremena kad nismo mogli spavati. Koliko je gromoglasno noću beharala naša trešnja u susjedstvu. A jučer su me jedva probudili na ulici dok sam šetao neki demonstranti. Uzvikivali su sloboda, sloboda, mir, pjevali. I ja sam vikao iz sve glasa Marija, Marija. Pišem ti kao čovjek koji je odlijepio, i znam da se sada opet smiješ, koji je odlijepio markicu, sad se i ja smijem, sa tvoga pisma i stavljam ga na grudi, stavio je na jezik i tako te prvi put poljubio. Pišem ti jer su tvoje usne bile jedino mjesto gdje je čovjek mogao poljubiti svemir. Pišem ti jer sam jutros stao nogom na nebo, nakislo u lavor na sredini moje sobe. Pišem ti za sve ono vrijeme koje sam proveo u kraljevskom apartmanu tvojih očiju, gdje je nebo bilo kao hotel sa 5 zvjezdica i kad mjesec biješe plavi luster u našoj sobi. Jutros mi je jedno dijete, smiješeći se kroz prozor, s tobom obećalo vječnost. Pišem ti jer sam se jučer pokušao ubiti i ne znam koliko sam uspio.
Ti ne znaš kakva je željeznička stanica u Sarajevu i da svakome tko čeka voz duže od pola sata raznese dušu do Sibira i svinojušća. Ja sam te čekao 3 sata. I onda svoje tijelo pustio kao papirni brodić niz Krančićevu ulicu, a on je s jedne terase preko puta vojne bolnice potpuno gol vikao onu svoju pjesmu o zadnjem čovjeku i prstima mi pokazivao da sam lud. Pišem ti da mi kažeš ko ti sada piše. I ne mogu ti pomoći. Sudeći po tome kako je mirisao zrak iz tvojih grudi kojeg sam krišom udisao dok si spavala. Ljubavi. Došao sam iz neke libijske pustinje gdje rastu bijele rože i često pada snijeg. Pišem ti jer voda i vrijeme ponekad isperu pjesak i mulj sa iskupljenog grumenja sreće i život se ukaže kao sjajna, zlatonosna rijeka, kao tvoja kosa. Čak i tvoje nevjerstvo sada vijori kao crvena zastava sa cijenom koju smo morali platiti da vidimo taj sjaj i dodirnemo veličanstveno kamenje i breze pod ovim nebom. Pišem ti zato što sada znam da tvoj osmijeh ne mora imati nikakvog drugog smisla osim topline i svjetla. Pišem ti zato što mi je hladno i ne mogu više ugrijati ruke. O, Marija! Ja bijah samo planinski vjetar što stoljećima ne znade biti tužan. Sluteći dušu ranjene, žednu i košute kao mirise planinskih trava u njihovim časima umirućim. Sjeti se. Vjerujem u osunčani krevet. U beskrajnom polju sibirskog nježnog cvijeća. I ti voliš. Oskoroše, nar, jagode, puding, ptice su plave. Vjetar treperi u predvečerje i od silne želje nam zastaje dah. Sjeti se, Marija. U našoj ljubavi ptice su se igrale sa delfinima i s pjesama i pljesnuće taj ljepši vječni svijet, ali ja ću i tada plakati, znam, sa tvojim prstima tankim, iskrivljenim od studeni. Pišem ti jer me sada bole oči. Pišem ti jer ne znam gdje si. I ne samo u proljeće, zbog sunca i neba. Pišem ti zato što tek sada znam da ženu sa tako lakim kostima treba uvijek držati za ruku. Neće moći još dugo svici gorjeti ovu noć, niti zvijezde dani svoga oka. I ne moraš ovo čitati do kraja. Naći neko lijepo mjesto u ovome pismu ili pored naše rijeke o tvojoj ruci od mene nebo. Kad ostane prazno i dugo očima raširenim ti zamišljaj da sam sada ja onaj što ima smo nekad sjajni, otkinuti vjetrom i plavi što letješe zmaj od lahke trske. Pišem ti jer vjerujem da opet možemo naći neki jeftin polupansion kao što je bila ova planeta. Ali nemam više nikakvu jasnu ideju. Ti odluči gdje ćemo dalje.